Na području općine Kladanj još uvijek je aktivan požar na gradskoj deponiji. Spriječeno je širenje požara na okolnu šumu, ali požar još uvijek nije ugašen. Akcija gašenja požara na gradskoj deponiji se nastavlja i danas. Gust dim nepodnošljivog mirisa širi se s deponije stanovi u Kladnju. Vatrogasci iz cijelog kantona pritekli su u pomoć o dobrovoljnom vatrogasnom društvu Kladanj. Već peti dan kako se vatrogasci bori sa vatrenom stihijom. Među njima je najmlađi vatrogasac Velija Gogić. Kaže da su tu cijelo vrijeme pokušavajući gasiti deponiju, te da su uslovi teški. Sad su tu i radnici šumarstva, ona isto sa svojim mašinama i dovlače nam iz drugih firmi i materijal, pa zagrćujemo sad. Da probamo i to, probali smo drugi dan, ali mislili su da će doći do eksplozije tog metana i toga, pa smo malo odustali, evo sad peti dan danas, pa zagrću isto. Teško, prosimo i kisik dosta upotrebljavamo i baš je teško. Samo za samo zdravlje svakog vatrogasca, baš se mora pridržavati, pije se dosta i vode i mlijeka, donose nam isto ovdje i borimo se kako znamo i umijemo. U blizini zapaljene deponije nalazi se mjesna zajednica Starić. Samir Salihović, predsjednik mjesne zajednice Starić, navodi da je najvećim dijelom ova mjesna zajednica koja je u kotlini obuhvaćena dimom sa deponije. Što se tiče podnošenja, hajde, nemamo nekog izbora nego možda da promijenimo lokaciju dok je ovo aktivno. Ovdje požar, evo jedan apel možda mještanima mjesne zajednice Starić, pogotovo naseljenog mjesta Starić, za jedno razumijevanje. Jer evo vidite, ekipe su angažavane tu, vatrogasna vozila, kamioni dovoze zemlju, prekrivaju požar, pa evo vidjet ćemo u narednim dana šta će biti. Ako struja vjetra udara ovamo, onda ima smrada, ima malo tih, što gori plastika i koješta, otpad je bezbeli. A ako ne ide struja prema nama, odnosno ako ne puše sjeverni vjetar, onda kod nas bude to očisti se. Ako je odozgo južni ili zapadni, onda to ide dole prema Šejkovićima, taj dio dole. Trenutno, evo, zagušljivo, djeca su u izolaciji u kući. Ja sam tu gledam, kad dim najđe, ja bježim ja u kući, ću svoj razliđi, ja izađu što raduckam. Kradem od, eto kažem, od dima, kradem se ovdje. Prema riječima Svade Kavazovića, direktorice javnog preduzeća Komunalac Kladanj, deponija, odnosno odlaganje otpada, do sad je bilo pod kontrolom. Ali se igrom slučaja desilo ono što se najmanje računalo. Imali smo dojavu da se deponija negdje oko 2 sata primijećeno je zapaljenje na rubu deponije. Kamioni kako su istresali smeće u četiri gomile. Moji radnici kad su došli da vide šta se dešava, znači primijećeno je zapaljenje te četiri gomile smeća. Mi smo odmah pristupili gašenju, međutim, izmaklo je kontroli. Procjene su da će vatra i dim tinjati na deponiji još nekoliko dana dok se ne istroši zapaljivi materijal. Ova deponija je pred zatvaranjem, a nova međuopštinska sanitarna deponija za Kladanj, Živinica i Banoviće trebala bi biti otvorena do kraja godine.